Hoćete li na ovim izborima glasovati za super cool urbanog Tomislava Tomaševića i njegovu veselu ekipu iz stranke Možemo? Ako da, prvo pogledajte novi status quo. Tomaševića se u široj javnosti percipira kao nekog novog, neovisnog, ideološki neutralnog, mladog, ali stručnog te antiestablishmentskog i antisistemskog kandidata. Upravo zato sam se odlučio napraviti ovaj video i razbiti pet lažnih mitova o Tomislavu Tomaševiću na temelju kojih ga se pokušava predstaviti kao savršenog kandidata za gradonačelnika Zagreba. Pa krenimo, prvi i možda najrašireniji mit o Tomaševiću je taj da se radi o antiestablishmentskome i antisistemskome kandidatu. Koliko je taj mit bizaran govori sami popis institucija sustava koje su godinama izdašno financirale i dan danas financiraju Tomaševića i njegove udruge. Dao sam si malo truda i detaljno sam proučio tko je sve u posljednjih 15 godina financirao Tomaševićevo političko i aktivističko djelovanje. Ono što sam otkrio je to da je taj popis Tomaševićevih financijera vrlo, vrlo dugačak. No zaključak je vrlo jednostavan. Netko na čijem se donatorskome platnome spisku nalaze vlada Republike Hrvatske, Europska komisija, Ministarstvo kulture, Ministarstvo zaštite okoliša i energetike, veleposlanstva raznih država tako dalje nije anti-establishment. Netko kome je Bandićev grad Zagreb još od 2008. do 2011. godine donirao točno milijun i šesnaest tisuća kuna koliko je dobila udruga Zelena akcija čiji je predsjednik tada bio Tomislav Tomašević, nije anti kandidat. Netko tko je vodio udrugu koju je Sanaderova vlada samo 2009. godine donirala sve ukupno 509.258 kuna, a naravne tri godine još 1.414.000 proračunskih kuna, nije dio anti Također, Netko koga je Europska komisija u pet godina financirala sa 7 milijuna 326 tisuća i 382 kune nije anti-establishment. To što Tomašević nije bio član HDZ-a ili SDP-a uopće ne znači da on nije dio establishmenta. On je par excellence izdanak i čedo političkoga establishmenta i ovog sustava. Da on to nije, budite uvjereni da vam ne bi iskakao iz paštete i bio vodeći kandidat u anketama. Pređimo sada na drugi i po meni najvažniji mit o Tomaševiću, a to je da je on neovisan. Da bismo za nekog političara ili stranku tvrdili da su neovisni, moramo sa 100% sigurnošću znati da su njihovo trenutno političko djelovanje, politički stavovi te sadašnje i buduće političke odluke u potpunosti neovisne o onima koji financiraju te medijski ili na bilo koji drugi način potpomažu tog političara ili stranku. Pa ajmo vidjeti koji su to ljudi ili institucije koje najviše potpomažu Tomislava Tomaševića. Posljednjih pet godina Tomašević i veliki dio njegovih suradnika djeluju kroz nešto što se zove Institut za političku ekologiju. Naravno, ne radi se ni o kakvom znanstvenom institutu, već o najopičnijoj udruzi koju je Tomašević prozvao institutom. Prema informacijama koje su javno dostupne, vidljivo je da je ta udruga ništa drugo nego paravan za vanjsko financiranje političkog djelovanja Tomislava Tomaševića i njegove ekipe. Naime, u Hrvatskoj je zakonom zabranjeno financiranje političkih stranaka novcem koji dolazi izvan Republike Hrvatske kako bi se spriječio vanjski utjecaj na naše unutarnje političke procese. Međutim, Tomašević je našao zaobilazni put i osnovao udrugu kako bi preko nje dobivao potrebne dotacije od svojih ključnih mecena. A tko su oni? Prema financijskim izvještajima, Tomaševićeva udruga je od 2015. do 2019. godine dobila sveukupno 12.195.529 kuna donacija. Od toga se ističu dva ključna financijera. A to su fondacije Henry Ball i otvoreno društvo Đorđa Soroša koji su u tih pet godina na račun Tomaševićeve udruge uplatili više od 9 milijuna i 300 tisuća kuna. A o kome se radi? Njemačka politička fondacija Henrich Boll je fondacija radikalno lijeve zelene stranke Njemačke usko povezane sa Đorđem Sorošem, a koja ima četiri glavna politička cilja promocija ideje o klimatskim promjenama, borba za prava takozvane LGBT populacije, borba za prava imigranata u Europi, te promicanje feminizma i takozvane rodne ravnopravnosti. Iste političke ciljeve ima i otvoreno društvo Đorđa Sorosa. Ovo nisam izmislio, ovo su informacije dostupne na službenim stranicama tih fondacija. A upravo te ideje Tomaševićeva udruga pokušava uvesti ovdje u Hrvatsku. Ono što morate znati jest to da institucije poput fondacija Henry Boll i otvorenog društva Đorđa Soroša ne dijele milijune eura na temelju lijepih Tomaševićevih očiju i njegovih super cool urbanih političkih ideja. Kao i svaki ulagač i mecene, oni imaju vrlo jasna očekivanja. A to je u prvome redu kontrola nad političkim procesima u Hrvatskoj preko onih koje izdašno financiraju te na razne načine medijski potpomašu. Sljedeći mit koji je prisutan u javnosti je taj da je Tomašević ideološki neutralan i da je samo fokusiran na probleme grada Zagreba. Netko čiji su prvi koalicijski partneri bili radnička fronta Katarina Peović i nova ljevica Rade Borić nije ideološki neutralan. Netko tko u Zagrebu organizira marš protiv patrijarhata i fašizma, kako je Tomašević sam napisao na Facebooku, nije ideološki neutralan. Netko tko je na portalu Plenuma filozofskog fakulteta napisao tekst pod naslovom Kapitalizam je u konfliktu s planetom, u kojemu je pisao o taktikama kako ljude nagovoriti na veganstvo, nije ideološki neutralan. Netko čiju stranku čine predvodnici inicijative protiv referenduma o braku nije ideološki neutralan. Netko tko najavljuje vraćanje trga masovnog ubojice i komunističkog diktatora Tita nije ideološki neutralan. Netko čiji vodeći ljudi u stranci organiziraju prosvjet za otvaranje hrvatskih granica imigrantima nije ideološki neutralan. I na kraju, ideološki neutralan ne može biti onaj tko u svoj program za ozbiljno, bez šale, stavi ovo. Provodit ćemo rodnu analizu programa izgradnje parkova, pješačkih i biciklističkih staza, javnog prijevoza i izgradnje javne rasvite kako bi odgovarali potrebama žena i LGBTIQ plus osoba. Kakva je to LGBT javna rasvijeta? Roza. Kakav je to tramvaj za LGBT IQ plus osobe? Onaj koji se ulazi samo sa stražnje strane. Ovakvih bizarnosti ima još. Da se poslužim riječima jednog svog kolege, Tomašević je lubenica. Zeleni izvana, ali žarko, žarko crven iznutra. Ajmo dalje, četvrti mit. Kažu, Tomašević je mlad, ali stručan. Možda je on nekima mlad u 40. godini. Meni nije. Stariji od mene 10 godina. No dobro, Kažu, on je stručan, magistrirao je na Cambridgeu. Čekaj, što je on to magistrirao. Okališ, društvo i održivi razvoj. Još mu samo fali doktorat iz rodnih i feminističkih studija. A ako pogledate 40-godišnju Tomaševićevu biografiju, vi tu ne vidite nikakav ali nikakav rad osim isisavanja proračunskog novca. Netko tko je već 2007. godine od Senaderove vlade iskamčio 20.000 naših kuna za projekt pod nazivom, pazite sad, smanjivanje utjecaja krivolova i lova na bioraznolikost i faunu Hrvatske. Taj netko je i tekako stručan u isisavanju novca poreznih obveznika i to se Tomaševiću mora priznati. Ali stručnost za bilo što drugo ne postoji. I posljednji mit, vrlo kratko, je da se radi o novome licu na političkoj sceni. Za one koji ne znaju, Tomašević je već 2017. godine bio kandidat stranaka krajnje ljevice za gradonačelnika Zagreba i dobio je 3,97% glasova. Također, i prije stranačkog djelovanja Tomašević se bavio politikom. I to još od 2005. godine kada je postao član savjeta za mlade pri vladi Republike Hrvatske, one Sanaderove, vrlo znakovite. Zato proučite za koga zapravo glasujete. Ja vam neću preporučiti niti jednoga kandidata za gradonačelnika odlučite sami. Ali ću vam preporučiti veliku zajedničku koaliciju na desnici koja izlazi na izbore za gradsku skupštinu te Zagrebačke četvrti i mjesne odbore, a koja predstavlja samu suprotnost Tomaševiću i svega ovoga o čemu sam govorio u ovome videu radi se o koaliciji Hrvatskih suverenista, Hrvatske konzervativne stranke, Hrasta, neovisnih za Hrvatsku, Hrvatske stranke prava i generacije obnove čiji sam predsjednik. Mi ćemo biti najžešća brana ovom pokušaju uvoza radikalno lijeve revolucije u Zagreb i Hrvatsku.